Onaj ko ne nađe ulogu, on je izgubljen. On je rob strasti, on je rob materializma. On je rob svemu stvorenom. Jel da bismo održali svoje tijelo, obavezno plaćamo režije. Ako ne platiš, ne interesuje ga, isključiti i ostaneš bez struje, brate. Ne plaćaš vodu, isključiti se, nemaš vode, završeno. Jel ne? Obavezno, svako od nas redovno plaća režije. Brate, sestro, ne plaćamo režije za dušu. Zato nam fali zdravlje, bratstvo, ljubav, razumijevanje, oprost, darežljivost, sigurnost. Zato što ne plaćamo režije. Isključi nam se. Isključi nam Gospodar. Razumijevanje. Ne razumijevate, brat rođeni. Dijete te tvoje ne razumije. Pitaš li se? Kome će se požaliti što nemaš razgovor sa djetetom? Umjesto da pitaš da vidim jesi li platio ono što je do mene. A plaćanje režije jeste ne samo dolazak na džumu. Ne samo dolazak na namaz. Ne samo dolazak na hatar. Nego redovno razmišljanje o onome zbog čega si na ovaj svijet. Redovno razmišljanje o ulozi, brate, sestro, zbog koje si ovdje.